Dobro večer, ja sam Ivan Katavić, u Dnevniku 2 gledajte. Rudari ne odustaju od zahtjeva, smjena glavnog ravnatelja Elektroprivrede na prvom mjestu. Svečano otvoren most Bratoljub, zajednički granični prelaz i carinski terminal Bosne i Hercegovine i Srbije. Švicarci na referendumu podržali uvođenje zdravstvenih propusnica. U Bosni i Hercegovini 18 preminulih i 218 novo zaraženih koronavirusom. Upravni odbor Sindikata radnika Rudnika Federacije Bosne i Hercegovine usaglasilo je 13 zahtjeva koje će sutra ujutro uputiti federalnoj vladi, entitetskom parlamentu i resornom ministarstvu. Izričitog su stava da će sve do ispunjenja zahtjeva na snazi biti radnički neposluh. Najavljuju i nove prosvjede pred zgradom vlade Federacije Bosne i Hercegovine u Sarajevu. Prvi ultimativni zahtjev sindikata rudara Rudnika koji su u koncernu s Elektroprivredom je smjena generalnog direktora Elektroprivrede Bosne i Hercegovine Admira Andelije te smjena direktora Rudnika Kreka Huseina Trumića. Ako im je preći jedan čovjek, nek sedam rudnika i njihove porodice i egzistencija sva je elektroenergetski sektor, eto im Andelija. Andelija, ovakvim izjavama i ovim svemu, pa ne može ostati. Imamo i zahtjev za smjenu direktora Rudnika Uglja Kreka u Tuzli koji je proizvao jedno katastrofalno stanje u rudniku, međuljudski odnosi katastrofalni, proizvodnja katastrofalna, izdao nalog za pokretanje krivičnih prijava protiv učesnika protestnog skupa. Direktor rudnika Kreka nije odgovarao na naše pozive, dok je generalni direktor Elektroprivrede vrlo brzo odgovorio na zahtjev za njegovu smjenu. Sutra ćemo potpisati, dobit će moj ostalo. Ali moraju i oni podnijeti zato što su izmanipulirali narod. Znači sutra sve nek dođu Sinan, Zuhdija, i ministar Đinđić i ja potpisujemo sporazum koji su predložili u srijedu i imaju moju ostavku. Jer smo bespotrebno napravili nered čitavu državu zbog ovoga. U stvari oni su ga napravili. Među osnovnim zahtjevima su donošenje plana i programa uvezivanja radnog staža radnicima u rudnicima uglja u sastavu koncerna, kontrola metodologije i načina utvrđivanja kalorične vrijednosti uglja, te stavljanje van snage pravilnika o radnom učinku i pravilnika o radu. Također traže potpunu realizaciju sporazuma koji su sindikat i Elektroprivreda Bosne i Hercegovine potpisali 19. svibnja ove godine, te da minimalna plaća u oblasti rudarstva u Federaciji Bosne i Hercegovine bude 1000 konvertibilnih maraka. Zahtijevaju također da se rudnici i termoelektrane objedine u jednu kompaniju koja će imati jedan menadžment, djelatnost proizvodnje električne energije i zajedničke pravilnike o radu i radnom učinku. Ako ne bude pozitivnog odgovora, mi ćemo 3.12.2021. godine zakazati i utvrditi datum održavanja novog protestnog skupa pred sjedištem vlade Federacije Bosne i Hercegovine, na koji ćemo pozvati, pored radnika u rudnicima i članova sindikata u rudnicima uglja u sastavu koncerna, članove njihovih porodica i građane Federacije Bosne i Hercegovine. Iz vlade Federacije će se očitovati tek kada zahtjeve dobiju. Za sada je neizvjesno rješenje za izuzetno tešku situaciju pred kojom se našla cijela Federacija Bosne i Hercegovine. Sedam rudnika, šesti dan stoji. Jedni se slikaju na maglaju, jahorini, bjelašnici sa zastavama. Ljudi moji, je likom jasno, pa ovo je nova husinska moderna buna, ljudi, sedam rudnika, nikad nije bilo jedinstvenije. Kod nas rudnik u Zenci je non stop otvoren konkurs, neće niko da se javi. Zovite sutra direktora Zenci, nek pokaže obračun plate, mi koju smo platu dobili po starom obračunu i po kolektivnom ugovoru. I tu za ta isti mjesec, za istu proizvodnju, nek pokaže po novom obračunu. Ja sam je gledao, to sam već neđe govorio, 950 maraka NK radnik u Staroj jami, to je plafon. 750 NK radnik koji radi na održavanju jami. Velika su očekivanja od utorka kada će se zastupnički dom parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine izjasniti o zahtjevima rudara. Svjesni su, kažu nam u sindikatu rudara, da je sudbina rudnika sada u političkim rukama. Američki i evropski dužnosnici Matthew Palmer i Angelina Eichhorst ponovno su u posjetu u Bosni i Hercegovini. Političke čelnike čeka nova runda pregovora sa strancima o izmjenama izbornog zakona. Čekaju ih teške odluke, poručio je Palmer uoči dolaska. A i posljednje izjave čelnika HDZ-a Bosne i Hercegovine i SDA svjedoče da će se političari boriti za svoje strane.
unatoč intenziviranim pregovorima proteklih mjeseci, obrisa dogovora o izmjenama izbornog zakona nema. Uoči dolaska, američki zvaničnik Matthew Palmer je kazao da se očekuju teški pregovori, no nastojaće premostiti razlike među liderima, tvrdi, i dogovoriti kompromis. Lider SDA ostaje pri stavu da se prioritetno treba riješiti situacija u parlamentu, gdje manjina, kako tvrdi, diskriminira većinu, a to, kaže, radi HDZ. Čović tvrdi da neće popuštati ničijem uslovljavanju. Izričiti su u svojim zahtjevima. Tu će biti ili da ili ne. Dakle, jako smo se približili, evo na ovome stalo. Dakle, da li je spreman HDZ odustati od mehanizama kojima nam je radio ovu stvar koju sada radi. Nemamo ustavni sud popunjen, nemamo novu vladu. Mi ćemo pregovarati isključivo, apsolutno isključivo, o četiri elementa koje smo dogovorili na zadnje prekinutom sastanku, koji se nastavio u ponedjeljak i trebao bi se odvijati u ponedjeljak, utorak, srijedu i četvrtak 2. prosinca završiti. Ja se nadam trajno završiti. Jedna od tih ključnih tema je modeli izbora članova predsjedništva Doma naroda. Druga stvar koju smo dogovorili da ćemo to riješiti na način da se oslobodimo bilo kojeg oblika diskriminacije. Tim dogovorom bi se onda pravile i eventualne ograničene izmjene Ustava BiH, tvrdi Čović. U toku sedmice lider SDA je najavio da očekuje i imenovanje 3 ministra u federalnoj vladi, čije funkcije trenutno stoje prazne. Međutim, ni u najave domaćih, a ni međunarodnih zvaničnika, veliku nadu ne polažu lideri iz drugih političkih stranaka. Tako smo čuli izjave poput one lidera DF-a da novi pregovori neće dovesti do izmjena i da je moguć samo novi politički konflikt. Palmer sigurno dolazi sa nešto izmijenjenom agendom, apsolutno i sa promijenjenom retorikom. Da li će napraviti jedan izuzetan uspjeh i upravo to riješiti ovaj izborni zakon da svi budu zadovoljni, što mi se čini, ne samo meni, gotovo nemoguće u Bosni i Hercegovini u tako kratko zadatom roku? Pa ja ne bih govorio ili. Do rješenja se apsolutno mora doći. Iz jednog prostog razloga, da bi sljedeću godinu dočekali sa izmjenim izbornim zakonom i da bi se građanima BiH koji imaju biračko pravo, kako aktivno, tako i pasivno, omogućilo ono što im Ustav garantuje. Dogovor domaćih političara ili pritisak međunarodne zajednice šta će presuditi i hoće li, trebao bi pokazati novi pregovarački proces u koji ulazimo. Za sutra je najavljena sjednica Doma naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine na kojoj bi izaslanici trebali raspravljati o, kako je navedeno, blokadi ovog najvišeg zakonodavnog organa u Bosni i Hercegovini. Neizvjesno je hoće li nazočiti izaslanici iz Republike Srpske s obzirom na ranije donesenu odluku o bojkotu institucija Bosne i Hercegovine zbog nametanja izmjena kaznenog zakona. Zamjenik predsjedatelja zastupničkog doma Nebojša Radmanović ranije rekao kako nema uvjeta za održavanje sjednica parlamenta Bosne i Hercegovine, niti, kako kaže, dovoljno razgovora među akterima da bi se riješila sporna pitanja. No da bi se stanje bar u vijeću ministara Bosne i Hercegovine moglo promijeniti, nagovijestio je ministar komunikacija i prometa Bosne i Hercegovine Vojin Mitrović. Naveo je kako će do promjena doći i to vrlo brzo, ali nije precizirao na što konkretno misli. Most Bratoljub između Bratunca i Ljubovije i zajednički granični prelaz od danas su i službeno u funkciji. Izgradnja mosta dužine 227 metara trajala je od listopada 2015. do svibnja 2017. godine i koštala je 13 milijuna eura. Radova je u cijelosti financirala država Srbija, dok je izgradnju graničnog prelaza financirala Uprava za neizravno oporezivanje Bosne i Hercegovine. Mještani Bratunce i Ljubovije sa radošću su dočekali vijest o otvaranju mosta Bratoljub i zajedničkog graničnog prelaza između Bosne i Hercegovine i Srbije. Kako ističu, most je nova šansa za privredni razvoj ovog kraja. Bratunac je bukvalno da oživi. Odmah će, vidjet ćete, tu će se dosta ovih sadržaja će se napraviti. Špedicija, kamioni, restorani, kafane, sve to povlači za sobom. Ovi most i bolji most i bliži prelaz, ne moramo obilaziti 5 km, imamo 500 metara. Znači, za nas narod i cijene druge strane i to sve živo. Most i granični prelaz svečano su otvorili ministar komunikacije i transporta u savjetu ministara BiH Vojin Mitrović i ministar unutrašnjih poslova Srbije Aleksandar Vulin. U aprilu 2020. odnosno prošle godine krenulo se sa izgradnjom
i negdje u junu mjesecu ove godine završena je izgradnja ovog mosta, ovog graničnog prelaza koji, moram napomenuti, je prvi integrisani granični prelaz između Republike Srbije i Bosne i Hercegovine. Vrijednost ovog graničnog prelaza je 14,202 miliona konvertibilnih maraka. Drina je granica onoliko koliko mi želimo da ona bude granica. To znači da koliko mi budemo više radili jedni sa drugima, koliko se više budemo povezivali, koliko više budemo ekonomski ulagali jedni u druge, toliko će biti manje granica. Načelnici opština Bratunac i Ljubovija, koje su povezane izgradnjom mosta, istakli su da je ovo početak uspješnih projekata i ekonomskog procvata ovih opština. Ta pružena ruka neka bude tek početak uspješnih ekonomskih projekata, kulturnog povezivanja i svake druge saradnje koja je osnova stvaranja bolje budućnosti. Ovaj most nije ni najveći, ni najduži na svijetu, niti će biti najprometniji. Ali ono što sigurno mogu da vam kažem, bit će najveći u srcima svih nas. Otvaranju mosta i graničnog prelaza je prisustvovao i predsjednik Vlade Republike Srpske Radovan Višković, ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske Dragan Lukač, ali i veliki broj građana. Novi granični prelaz bit će zajednička lokacija carinskih i policijskih organa Bosne i Hercegovine i Republike Srbije. Biće to međunarodni granični prelaz prvog reda. Za BHT1 iz Bratunca, Ivana Trbić. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik u Beogradu se sastao sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem. Kako je Vučić naveo na svom Instagram nalogu, razgovarali su o svim regionalnim pitanjima izgradnje autoceste Rača-Bijeljina. Iz Dodikovog kabineta je saopćeno kako je tijekom razgovora istaknuto da Republika Srpska želi mir, ali da neće dozvoliti bilo kome da, kako je navedeno, ukida ili uništava pravo Republike Srpske i srpskog naroda na opstanak. Dodik je najavio da već idućeg tjedna putuje i u Moskvu, gdje će, kaže, razgovarati o svim važnim pitanjima u vezi sa aktualnom političkom situacijom u Bosni i Hercegovini. Predsjednik Slovenije Borut Pahor nakon sastanka sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem ocijenio je da izjave o promjeni granica na Zapadnom Balkanu ugrožavaju mir i sigurnost u regiji. Jedini odgovor, kako kaže, na rast nacionalizma i ideje o promjeni granica jeste proširenje Evropske unije. U Bosni i Hercegovini je preminulo još 18 osoba od posljedica zaraze koronavirusom. Novo zaraženih je 218. Od toga 141 osoba u Federaciji Bosne i Hercegovine, u Republici Srpskoj 67 i 10 u Brčko distriktu. Iako je epidemiološka situacija u Bosni i Hercegovini i dalje nepovoljna, u nekoliko BH gradova uveliko se pripremaju za masovne novogodišnje proslave na otvorenom. Stručnjaci su sa razlogom zabrinuti. Koliko će u ovakvim situacijama biti moguće poštivanje epidemioloških mjera? Gradske uprave Banja Luke, Sarajeva, Trebinje i Mostara intenzivno rade na pripremama za doček nove godine. Najavljuju domaće i regionalne estradne zvijezde na gradskim trgovima. Ipak, kažu, sve će zavisiti od epidemioloških mjera koje budu na snazi. Za ljekare ovakve najave nisu dobar potez. Sva ta masovna okupljanja, kako porodična, tako okupljanja na javnim mjestima, zaista nam ne idu u prilog. Mi molimo ljude da poštuju epidemiološke mjere, da se odazivaju na vakcinaciju. Nadležne entitetske institucije još su bez zvaničnog stava o organizaciji novogodišnjih proslava. U Federaciji Bosne i Hercegovine već u utorak trebale bi biti predložene nove mjere. U Republici Srpskoj postojeće mjere su na snazi do 1. decembra, a već tada se očekuju i novi potezi Republičkog štaba. Bez obzira koliko se stručno napravi projekat da se ispoštuje taj boravak na otvorenom i ti koncerti na otvorenom, mislim da onaj kod nas uvijek sve može biti dovedeno u pitanje, pa i to, i onda to na kraju obesmisli sami taj projekat. Infektolog Andrej Trampuž napominje da o masovnim okupljanjima možemo govoriti tek kada dostignemo 80% vakcinisanih. Bosna i Hercegovina daleko je od tog postotka. Virus se prenosi aerosolima,
i nemoguće je držati distanciju od 1,5 metara u sve vreme i nositi maske. Događaje treba otkazati i rješavati živote. Mi smo kao u ratu sada protiv virusu i kad budemo postigli imunitet sa vakcinacijom, onda ćemo sve nadoknaditi. I u zemljama regiona su neizvjesne novogodišnje proslave. Tako su u Crnoj Gori do 15. decembra na snazi mjere koje podrazumijevaju i zabranu novogodišnjih koncerata i okupljanja na otvorenom. U Srbiji se najavljuju masovno okupljanje na trgovima, ali su stručnjaci mišljenja da bi COVID propusnice za takve skupove trebale biti minimum. Ni u Hrvatskoj nema konačne odluke o organizovanju dočeka na otvorenom, ali se zbog teške epidemiološke situacije očekuje otkazivanje najavljenih skupova. Ovog vikenda je u Sarajevskom Importane centru cijepljeno 526 osoba, priopćeno iz kantonalnog ministarstva zdravstva. Građanima su na raspolaganju bila cjepiva Moderna, Pfizer i Sinopharm. Cijepljenje u tržnim centrima počelo je 6. studenog ove godine, a za 4 vikenda cijepljeno je više od 2500 osoba. Cijepljenje u kantonu Sarajevo nastavlja se i u domovima zdravlja, gdje se osim prve doze vrši i revakcinacija, te davanje treće doze cjepiva. Švicarci su danas podržali novi COVID zakon prema kome je uvedena zdravstvena propusnica. Prema prvim projekcijama ga zakon je glasovalo 63% građana. U međuvremenu zemlje diljem svijeta uvode zabranu putovanja i ograničenja za zemlje Južne Afrike u nastojanju da obuzdaju širenje novog soja koronavirusa, nazvanog Omikron. Nova varijanta koronavirusa otkrivena je kod 13 osoba koje su doputovale u nizozemsku prestolnicu Amsterdam na 2 leta iz Južne Afrike. Slučajevi su ustanovljeni među 61 putnikom koji je bio pozitivan na koronavirus. Druge evropske zemlje, uključujući Veliku Britaniju, Njemačku i Italiju, također su otkrile slučajeve nove varijante koronavirusa. Zabrinuti smo i zbog mišljenja nekih stručnjaka da bi ova varijanta virusa mogla biti opasnija. Mora da je to razlog što su je u Svjetskoj zdravstvenoj organizaciji nazvali varijantom zabrinutosti. Apelirali smo na sve putnike koji su stigli iz Južne Afrike u proteklom tjednu da se prijave lokalnoj zdravstvenoj upravi i zakažu termin za testiranje. Ako živite na teritoriji Federacije Bosne i Hercegovine i planirate peći rakiju, teško da ćete moći razvući na godinu dana ako zaživi zakon o jakim alkoholnim pićima. Prednacrt koji planira federalna vlada ograničava proizvodnju za osobnu uporabu na 20 litri čistog alkohola godišnje po domaćinstvu, odnosno na 50 litri jakog alkoholnog pića. Obrazloženje: harmonizacija za zakonodavstvom Europske unije. Slobodanova carica iz istočnog Sarajeva okitila se zlatnim i srebrnim medaljama u Bosni i Hercegovini i Srbiji. Proizvodi je za svoje domaćinstvo, a posebno zadovoljstvo je dijeliti krušku, šljivovicu i dunjevaču sa komšijama i prijateljima. Za 50 litara rakije godišnje, kaže, ne bi se isplatilo ni ložiti vatru, a kamoli uposliti kazan. Čak i domaćin iole, znači dnevno, da ima potrošnju neko od 0,30 litara na godišnjem nivou mora potrošiti, znači neki 150 do 160 litara za svoje potrebe. Ima i pokloni normalno prijateljima, tako ja gledam, za svoje potrebe radim, imam dosta prijatelja, dosta kolega koji srate, pa dnevno se zna, Boga mi, popiti ovdje uz kazan i po litaraki. Slobodan, kome je proizvodnja rakije hobi, za sada ne mora da brine jer živi u Republici Srpskoj. Ako zakon koji se sprema bude usvojen u ovoj formi, njegove komšije koje žive samo desetak kilometara dalje na teritoriji Federacije Bosne i Hercegovine morat će drastično smanjivati količine. Dobra domaćica između ostalog poznaje po dobroj rakiji. Kvalitet ovog žestokog pića predmet je čestih polemika na većim okupljanjima. A baš domaćini kažu da se na 2 ili 3 masovnije proslave popije više rakije nego što bi to bilo dozvoljeno za proizvodnju godišnje ovim prijedlogom. Iz Ministarstva poljoprivrede Republike Srpske kažu da su svjesni da će do usklađivanja sa EU zakonodavstvo morati da dođe, ali za sada ne razmišljaju o ograničavanju proizvodnje rakije za fizička lica.
Svako fizičko lice trenutno nije ograničeno u pogledu proizvedenih količina, uz napomenu da je zakonskim odredbama zabranjeno stavljanje proizvedenih količina u promet, te iste zabranjeno izlagati na sajmovima, prezentacijama, turističkim manifestacijama. U Republici Srpskoj možete peći rakiju u neograničenim količinama, ali zato biste u šumu trebali nositi vagu. Od kraja prošle godine na snazi je pravilnik kojim se ograničava mranje gljiva, ljekovitog bilja, šipka, jagoda te ostalih šumskih plodova na kilogram dnevno. Za više morate se registrovati kao komercijalni sakupljač i platiti naknadu 5% od prodane cijene na domaćem tržištu. Cjenovnik utvrđuju Šume Republike Srpske. Porodica Sabljić iz Drvara godinama pravi proizvod od drenjina šumskog drveta, rakiju, liker, pekmezi, sok. Dugo su se borili za registraciju svog gazdinstva, ali zaštitu i plasman proizvoda od drenjina na tržište uglavnom sami. Imaju i puno komšija koji to rade samo za svoje potrebe. Nekako mi se sam taj prednacrt fokusirao zapravo na maltene svakog čovjeka u federaciji koji želi to da pravi za svoje potrebe. I ja sam negdje sigurna, da ne kažem 100%, da će se taj prednacrt definitivno korigovati, i već vidim da postoje sada i dosta nekih sugestija od strane onih koji rade samo tu proizvodnju i onih kojima je struka da izrađuju takvu vrstu zakona. Tako da ja vjerujem da će on daleko, daleko drugačije izgledati. Iz Direkcije za europske integracije pojašnjavaju da se Bosna i Hercegovina preuzimanjem sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju obavezala na usklađivanje sa EU propisima u oblasti poljoprivredne proizvodnje. Naglašavaju da cilj nije ograničavanje prava pojedinaca ili tradicije, nego regulisanje proizvodnje u komercijalne svrhe. Naši sagovornici kažu da razumiju potrebu usklađivanja, ali im nije jasno zašto se kreće od repa, a ne od glave, te zašto su rakija i bobice prioritet u odnosu na goruća pitanja u Bosni i Hercegovini. Kao država koja je članica Europske unije, Republika Hrvatska ne dopušta unos mesa, mlijeka i mliječnih proizvoda na svoj teritorij. Iako se građani stalno upozoravaju da je strogo zabranjeno prenošenje svježeg mesa ili suhomesnatih proizvoda, kao i prenošenje mliječnih proizvoda, voća i povrća preko granice Europske unije, dio njih se ne osvrće na ova upozorenja. Sve su češća medijska izvješća o visokim kaznama koje dobivaju građani koji u Hrvatsku preko granice Bosne i Hercegovine unose mliječne i mesne proizvode. Iako je ta zabrana na snazi od 2013. kada je Hrvatska pristupila Europskoj uniji, građani su unatoč upozorenjima i dalje prilično neinformirani. Pa nisam baš informiran, ali vjerojatno mogu prenijeti sve prehrambene proizvode. Mislim o meso, mlijeko, da se može u jednoj količini prenijeti. Pa uzimam samo, na primjer, slatkiš ili zelen, tako da me drugo ne interesira. Ne prenosi ništa, pa onda. Na stranici Uprave za neizravno oporezivanje postoji odjeljak nazvan Krenite spremni na put sa carinskim pravilima svih susjednih država. Građani Bosne i Hercegovine trebaju se zaista upoznati i sa propisima susjednih država, primjerice Republike Hrvatske, odnosno Europske unije, i trebaju znati što je to što mogu uvesti u Republiku Hrvatsku kako ne bi imali problem sa susjednom carinskom službom Republike Hrvatske. Nije dozvoljen unos mesa, mlijeka i mliječnih proizvoda iz trećih zemalja, a dozvoljen je unos do 20 kg ribe, školjki i proizvoda od ribe. Do 2 kg dozvoljen je unos mlijeka u prahu za bebe, hrane za bebe i hrane za posebne potrebe, hrane za kućne ljubimce, ostale hrane kao što je med, žive školjke i puževi, te do 125 g kavijara ili drugih proizvoda zaštićenih vrsta. Sljedeće vrste hrane se mogu unositi u osobnoj prtljazi: kruh, kolači, keks, čokolada i konditorski proizvodi, sve pod uvjetom da ništa od toga nije punjeno proizvodima od mesa. Ironija u cijeloj ovoj priči je što na temelju posebnih međudržavnih ugovora između trećih zemalja i Europske unije u Hrvatsku, odnosno Uniju, možete unijeti do 2 kg mesa i mliječnih proizvoda iz Islanda ili sa Farskih otoka, dok iz Bosne i Hercegovine ne možete. Nas je zanimalo rade li institucije u BiH na tome da se jedan takav ugovor potpiše, međutim odgovor sa adresa, počevši sa Ministarstvom vanjske trgovine i ekonomskih odnosa, nažalost nismo dobili. Nikola Bačić, granični prijelaz Metković, BHT1. Ibrahim Rasul je Afganistanac koji je u Kabulu radio kao trener i nogometni sudac sa FIFA licencom. Kako bi sačuvao život, bio je primoran otići iz svoje zemlje. Karijeru i posao iz snova je ostavio iza sebe.
prethodne 4 godine bezuspješno pokušava doći do neke od zemalja Europske unije. Priča Alema Dedića. Pokušajte zamisliti da ste internacionalni nogometni i malo nogometni sudija. Imate karijeru, imate sve. Onda taj svoj život zamijenite sa ovom napuštenom kućom u Velikoj Kladuši. To je životna priča 33-godišnjeg Afganistanca Ibrahima Rasula. Volio bih nastaviti sa karijerom. Život sam posvetio futsalu i fudbalu. To je moj životni poziv. Godinama sam se trudio da uspijem i dobijem taj posao u Afganistanu. Ali sami znate koliko je život u Afganistanu težak. Nisam imao više izbora. Moji roditelji su ostali tamo, a meni rekli da idem. Mjesto gdje oni žive, tu svakodnevno možete čuti pucnjeve i eksplozije. Upravo zbog toga je i napustio rodni Afganistan. Prije dolaska u Bosnu i Hercegovinu, Ibrahim je boravio u Grčkoj, gdje je trenirao djecu izbjeglice. Kaže kako želi nastaviti dalje da to radi kako bi im olakšao tešku i sumornu svakodnevnicu. Dosta ljudi u Grčkoj me poznaje. Želio sam dati nadu djeci i izbjeglicama, da budu jaki i da nastave svojim putem, da ne odustaju. 3 godine sam proveo u Grčkoj i postao sam umoran nakon što su mi 5 puta zaredom odbili azil. Samo su rekli, kupi svoje stvari i idi. I tako sudija sa FIFA licencom već 4 godine neuspješno pokušava doći do zemalja Europske unije. Prethodnih mjeseci 13 puta je pokušao preći granicu, no svaki put bezuspješno. Jednom smo čak zatražili azil u Hrvatskoj, ali nisu odgovorili. Samo su rekli da zovemo policiju. Kada smo ih nazvali, oni su došli i deportovali nas. Veoma ružno su reagovali, pokupili naše stvari i vratili nas nazad kroz šumu, bez da neko primijeti. A nakon svakog bezuspješnog gejma vraćaju se u Veliku Kladušu, gdje će vjerovatno ostati sve dok ne prođe zima. Danas Ibrahim nogomet igra sa djecom svojih prijatelja i rodbine s kojima zajedno živi u jednoj napuštenoj kući. U ovoj kući ovdje živim sa 4 porodice. Svi oni imaju puno djece. Trenutno u ovoj kući živi nas 17. Ne želimo ići više na game zbog hladnog vremena. To je veoma teško za djecu i žene. To je teško izvesti i ne želimo rizikovati. A sve do nekog uspješnog gejma kada odu u obećane zemlje, Ibrahim će svoje znanje i ljubav prema nogometu prenositi na mlađe generacije svojih rođaka. Za BHT1 iz Velike Kladuše, Alem Dedić i Muhamed Pehlić. Stanko Krnić dobitnik je prve nagrade na natječaju za najbolju kratku priču 37. susreta Zijad Izdarević održanih u Fojnici. Natječaj je glavno obilježje književno-kulturne manifestacije koja tijekom cijele godine ima aktivnosti, a završava svečanom akademijom i dodjelom nagrada autorima za najbolje 3 priče. Prvi put na konkursu je nagrađena priča sa ratnom tematikom, ali je zapravo riječ o antiratnoj priči. Govori o tome koliko rat dolazi kao neka vrsta sudbine koju mali čovjek nikada ne bira, ali trpi velika iskušenja i velike posljedice, obrazloženje žirija. Autor je po vokaciji pjesnik i do sada je objavio 7 knjiga poezije, ali je u pripremi prozna knjiga koja će se zvati po nagrađenoj priči Ostavljeni. Ovo je sigurno najjači natječaj, najveći natječaj u Bosni i Hercegovini za prozu. I gledajte što znači kad dobijete u nekoj državi na najboljem natječaju prvo mjesto. To zaista znači puno, to znači da je prepoznat rad, prepoznat talent, ali i rad na ovom polju. Posljednjih 10 godina na konkurs pristigne u prosjeku 100 priča različitog kvaliteta i tematike, ali ove godine ih je došlo svega 30, dok je ratna tematika bila najčešće zastupljena. Ja vam moram reći da je 30 priča bilo tu negdje u kvalitetu. Da smo imali možda najkvalitetniji korpus priča ove godine. Manifestacija koja se održava u znak sjećanja na velikog pripovjedača Zijuti Starevića nikada nije bila potrebnija našem društvu kao danas, rečeno je na svečanoj akademiji. Možda nam nikad nisu bili važniji susjeti Zijad Izdarević nego li ovih godina kad živimo u jednom vrlo haotičnom, traumatičnom, šiznutom vremenu i kad je fašizam svakodnevna pojava u našem društvu. Drugu nagradu na konkursu osvojio je Mehmed Čedović za priču Boja zrele šljive, dok je 3. osvojio Fuad Prustić za priču Kolica za kupovinu.
Počeo je 600-tjedni božićni post kojim se vjernici Srpske pravoslavne i Ruske pravoslavne crkve, kao Jeruzalemska patrijaršija i Sveta Gora, pripremaju za praznovanje rođenja Isusa Krista. Post je prvi korak na putu spasenja, važan za duhovni i tjelesni život, vrijeme kada se pronalazi mjera u svemu. Vjeruje se da je božićni post uveden još u 4. stoljeću, dok je puno trajanje od 40 dana dobio u 12. stoljeću. Post podrazumijeva uravnoteženu ishranu namirnicama biljnog porijekla. Paljanjem prve od ukupno 4 svijeće danas počinje advent ili došašće. To je ujedno početak crkvene godine i vrijeme pripreme za Božić. Advent počinje 4 tjedna prije Božića, a završava na Badnjak. Vjernici na stol stavljaju adventski vijenac i 4 svijeće, od kojih se po jedna pali svake nedjelje. Vrijeme adventa, odnosno došašća, vrijeme iščekivanja, nade, budnosti i čežnje. Sa zalaskom sunca večeras počinje jedan od najznačajnijih židovskih blagdana, blagdan svjetlosti i oslobođenja Hanuka. Hanuka se obilježava 8 dana i ove godine traje do 6. prosinca. Nažalost, sad kako živimo u doba ove pandemije, sve se poremetilo i više se ništa ne obilježava i ne slavi onako kao nekada, jer zabranjeno je okupljanje, recimo stotinjak ljudi, tako da nas ne može biti više od 30, jer su to epidemiološki propisi, ali mislim da će već večeras biti veselo, jer se uspaljenje prve svječice, naravno malo se pjeva, postoje i 2-3 kratke molitve koje se tom prilikom izgovore, tako da sve u svemu vjerujem da će biti lijepo. I toliko u dnevniku, hvala na pozornosti i ugodan ostatak večeri.